danas pucaju na nas. Ali ćemo mi ostati ovdje gdje jesmo, jer smo mi na svomu. Nijesmo ljudi na njihovu. Danas nam ni misa zvonila nije, ni u crkvu nismo mogli poći jer banda puca. Naša su djeca u skloništima, ja imam 3 unučadi, jedna je tu gore u tuđom kući zbrinuti, jer ne smiju izaći na vrata od kuće.